Nogomet u Vrpolju ima već gotovo stoljetnu tradiciju. Prvenstveno je to zasluga lokalnog nogometnog kluba Sloga. Ova godina za njih posebno je značajna, jer su proveli i jedan vrijedan projekt. Poticano je stvaranje sportskih zdravih navika u najranijoj dobi. Sam nositelj projekta je gospodin Bogdanović Josip, a voditeljica je Mirta Lukačević. S tim da sam se i ja kao predsjednik bio uključen i ostali članovi uprave, gdje smo znači sa projektom predali tu sa svojim partnerima, općinom Vrpolje, koja su sudjeluje isto kao partneri sami, sama Sloga, isto znači. Projekt je počeo 1. siječnja, a privodi se kraju 31. prosinca. Ukupna vrijednost mu je nešto više od 115.000 kuna. Pomogle su ga brojne institucije. Sudjelovali su u financijskom planu projekta, odnosno financijskom sudjelovalo je znači Ministarstvo turizma i sporta sa 91.102 kune, 18 lipa, općina Vrpolje sa 22.000 kuna i nogometni klub sam sa 2.000 kuna. Projektom su osigurana značajna sredstva za nabavu dodatne sportske opreme, koja će zasigurno olakšati treninge, ali i održavanje nogometnih utakmica i sportskih natjecanja. Dobili smo mnogo opreme koja će nam koristiti za sve te aktivnosti koje su uključene u samom programu. Nisu samo, kao što sam rekao, nogometna oprema, imamo tu i trampolina, imamo tu i razno raznih traka, imamo tu i raznih ovih TRX traka, obruče, vijače, znači sve ono što bi potaknulo mlade na zabavu i na aktivnosti. No uz opremu ipak najvažniji dio projekta je sama edukacija upravo najmlađih. U njegovom sklopu održana je i prezentacija o fair playu, te poticanju sportskih i zdravih navika od najranije dobi. Danas sam držala edukaciju o nasilju u sportu, na sportskim natjecanjima izvan njih. Znači, govorila sam djeci kako je bitno da znaju kako, što je loše, a što je dobro ponašanje. Znači, bitno je da ih se od malih nogu educira na fair play igru. I jako je bitno da ih se uči da moraju poštivati različitosti. Što ste edukaciju, što ste naučili? Da je važno igrati svi zajedno jer smo mi tim, da nema svađa u nogometu i da je to igra za zabavljanje. Evo, djevojčica si, igraš i sa dečkima, kakvi su dečki? Pa grublji su od cura, mogu reći. Ko je bolji u nogometu? Dečki. Pa naučili smo da je nogomet igra, da se s nogometom zabavlja i da je zajednička igra, da ne može sam svatko. Projekt je namijenjen uzrastima od 5 do 15 godina starosti. Radilo se i s djecom s teškoćama u razvoju. Odaziv je, ističe voditelj projekta, bio odličan. Djeca su iz početka, moram priznati, osobno ja sam to malo skeptično shvatio, da će se brojka vrtiti oko 20-30 djece iz samog Vrpolja, odnosno općine Vrpolje. Međutim, kako je vrijeme proteklo, kako se to po školama pročulo, broj djece je rastao i rastao. U međuvremenu smo došli do brojke 60 redovne djece koje se bave aktivnostima. Priključili su nam se isto također djeca i sa područja drugih općina, obližnjih sela, pa čak i iz drugih županija. Dolaze nam dječaci, djevojčice. Upravo je bio cilj potaknuti što veći broj djece iz Vrpolja, ali i okolnih mjesta, na svakodnevno bavljenje sportom i tjelovježbom. Radilo se s njima tokom cijele godine. Naravno, većina djece se bave sa nogometnim vještinama, ali radimo tu i na razvoju različitih motoričkih sposobnosti, biotičkih sposobnosti. Radimo također usvajanju drugih vještina iz bazičnih sportova poput gimnastike i atletike. I najviše radimo biti na elementarnim igrama kako bi se djeca zabavila, kako bi se igrala, kako bi dolazili svakodnevno ovdje na igralište i kada nisu trenažni procesi i razno razne aktivnosti, već da svaki dan su na zraku. Podrška je stigla i od same općine, koja je projekt sufinancirala sa 22.000 kuna. Sudjelovali smo iz razloga što smo se preporučili svim udrugama na području općine Vrpolje da se organiziraju, da planiraju i da prijavljuju projekte, jer to je ipak neko novo vrijeme. Uz općinu klub je sam osigurao 2.000 kuna, a najveći dio sufinanciralo je Ministarstvo turizma i sporta. Ko je najbolji? Sloga!